spada. Uspješno upravljati projektima danas je abeceda poslovanja. Svaka promjena koja se unosi u svakodnevno poslovanje projekt je, a njegova uspješna realizacija ovisi o nizu posebnih vještina njegova voditelja. U svijetu je već 30 godina priznato zanimanje voditelja projekta. U Hrvatskoj ono u posljednje vrijeme postaje sve važnije u razvoju poduzeća i gospodarstva. No s druge strane, državna uprava, odnosno vlada, koja također pokreće projekte, takvim se uslugama ne koristi. Naši su gosti, gospodin Nikola Cikač, potpredsjednik udruge PMI Hrvatska, dobrodošli, te gospodin Dino Butorac, član izvršnog odbora PMI Hrvatska, lijep pozdrav. Evo, upotrebio sam kraticu na početku PMI, to znači Projekt Management Institute. Možete li mi zapravo objasniti što to znači? Dobar večer. Project Management Institute je međunarodna udruga koja je osnovana prije 40 godina u Sjedinjenim Američkim Državama i ona okuplja u 70 država diljem svijeta više od 270 tisuća članova. To su znači voditelji projekata koji vode projekte. Glavni ciljevi udruge su promocija project managementa kao struke, profesionalizacija project managementa i izdavanje literature vezano uz project management. Neka od najvažnijih znanja su zapravo standardi vezani uz project management i kako voditi projekte. Evo, to je teorija. Sad prenimo malo u praksu. Zapravo, što znači biti voditelj projekta? Kako to izgleda u praksi? On se ujutro ustane, ide na posao. Što zapravo radi? Ko njega zapošljava? Kako to ide? Pa, zanimanje voditelja projekta je jednom riječju uzbudljivo, ali to najviše ovisi o tome o kakvim se projektima radi. Praktički sve firme danas zapošljavaju voditelje projekata, bilo da to znaju ili ne znaju, jer gotovo se svaki posao danas obavlja kao projekt, dakle kao nešto, nekakva aktivnost koja ima svoj početak, ima svoj kraj i za cilj ima nekakav rezultat, nekakvu uslugu ili nekakav proizvod. Možemo li biti recimo konkretni? Evo, neki veliki projekt koji je sada u tijeku, tko ga radi, na koji se način to izvršava? Može, recimo, na primjer, tipični primjer projekta je na primjer Motovunski festival, znači sve što je vezano aktivnosti uz pripremu Motovunskog festivala i sve, znači i financijskom dijelu i uz angažman resursa, to je tipični projekt. Znači imamo ljude koji su angažirani na tom projektu, voditelja projekta koji se brine da taj projekt uspješno bude pripremljen, znači da počne na određeni datum kad je planirano i da završi da budu potrošena određena financijska sredstva koja su naprijed planirana. Dobro, to je zgodan primjer, ali projekt, od Motovunskog festivala ne živimo, recimo neki konkretni projekt u gospodarstvu, na primjer. Projekt u gospodarstvu, na primjer, izgradnja autoceste od Zagreba do Splita. Je li se koristio voditelj projekta u tom projektu? Da, na tom projektu je bilo voditelj projekta, a recimo kao primjer što nije voditelj projekta, odnosno što nije projekt, to je na primjer kad sa tekuće trake u tvornici izlaze automobili. To nije tipični projekt zato jer ne radi se o jedinstvenom rješenju, nego svaki minuta izlazi te tekuće trake zapravo. Jedan bliski primjer bi mogla biti i vaša emisija koja je također zapravo svaka emisija je svoj projekt za sebe. A evo, mi smo valjda urednici na neki način voditelji projekta. E, sad mene jedna stvar zanima. Poduzeće i gospodarstvo vrlo često koriste te voditelje projekta. No, koliko je meni poznato, unatoč tome što je u Hrvatskoj imamo čak 90 certificiranih voditelja projekata, državna uprava, vlada, za provođenje svojih projekata, to su ključni projekti za sve nas koji živimo u Hrvatskoj, ne koristi voditelje projekta. U čemu je problem? Jeste li vi pokušali senzibilizirati vladu na neki način da prepozna važnost tog zanimanja? Zašto je toliko zatvorena? Pa, to ste dobro prepoznali. Činjenica da od tih 90 PMI certificiranih voditelja projekata svi rade u privatnom sektoru, dakle ne u javnom. Zbog čega je to tako? Imamo situacije da ljudi koji rade u javnom sektoru, nakon što obave potrebnu edukaciju, školuju se, dobiju certifikat, jednostavno postanu cjenjeniji i bolju cijenu na tržištu rada postižu u privatnom sektoru. Međutim, to ne bi trebalo spriječiti javnu upravu i tijela državne uprave da se posvete tome da i da ih ekstra plate kao stručnjake. Tako je, da zadrže te ljude koje su educirali ili ako ih već ne može naći izvana. I da na taj način podigne jednostavno i sposobnost kompletne državne uprave
za izvođenje složenih projekata. Jasno je da ti projekti budu učinkoviti i da se na vrijeme realiziraju. Prije nekoliko dana ste u Zagrebu održali najveću do sada konferenciju voditelja projekta. Koji su bili njezini zaključci? Pa, zaključak, tema glavna konferencije je bila koristi upravljanja projektima u približavanju Hrvatske Europskoj uniji. Na tu temu je održan i okrugli stol. I jedan od zaključaka je bio da je važnost upravljanja projektima u tom procesu približavanja iznimno velika, jer praktički svako uvođenje ove nekakve nove pravne regulative je također projekt za sebe koji se treba izvesti kontrolirano, rokovi su vrlo jasni, sredstva su prilično ograničena i sva znanja koja voditelji projekta mogu i tehnike koje mogu koristiti da se to ispuni, naravno da su korisna. I zato je i pokrenuta inicijativa da se u državnoj upravi to prepozna i da se na neki način regulira. Točno. Prvi rezultati će se, vjerujem, vidjeti se uskoro kada će biti donesen novi zakon o građevinarstvu na kojem će jedan od zahtjeva biti da voditelji projekata budu certificirani. Jasno. Evo i gospodine Cikač, na kraju upravo se u svijetu događa velika recesija. Na putu smo prema depresiji. Nadajmo se Bože da se to neće dogoditi i svi se pozivaju na štednji. Koliko zapravo voditelji projekata i dobri ti projekti mogu nam pomoći da izbjegnemo taj veliki val kriza, da ne govorimo o otpuštanjima? Pa kvalitetni voditelji projekata mogu zapravo jako puno pomoći. Naime, one svojim znanjima i vještinama mogu za cijelo vrijeme trajanja projekta vidjeti da li projekt ide u dobrom smjeru, mogu na vrijeme percipirati da li se pojavljaju nekakve rizici, da li možda postoji mogućnost da dođe do kašnjenja, nepotrebnog kašnjenja projekta ili trošenja dodatnih financijskih sredstava i zapravo ta znanja njima pomažu da i projekte koji se izvode, možda i u samom startu se odustane od njihovog izvođenja, a da se percipiraju, odnosno da se registriraju oni projekti koji su za isti financijski učinak, znači za isto uložena sredstva daju daleko veće benefite. Odlično, gospodo, hvala vam puno. Ja se samo nadam da će u vladi prepoznati vrijednost ovoga zanimanja te da će malo više koristiti voditelje projekata kako bi vladini projekti bili uspješniji i naravno svima nama bolje u konačnici. Hvala još jednom. Hvala.